Dobro večer, poštovani gledatelji. U Otvorenom počelo je nogometno ludilo. Prvu smo utakmicu, nažalost, izgubili od Španjolske. Navijači razočarani, ali ne gube nadu. Kako europsko nogometno prvenstvo utječe na gospodarstvo? Kako smo dosadašnje uspjehe naše reprezentacije iskoristili za promidžbu i brendiranje naše zemlje? Te kako se od prve bronce 98. do danas razvijala naša nogometna priča? O svemu tome razgovaramo u večerašnjoj emisiji Otvoreno. Naši su gosti docent Dejan Gluvačević, pročelnik Odjela za komunikacije Veleučilišta Edvard Bernays. Dobro večer. Dobro večer. Goran Šaravanja, glavni ekonomist Hrvatske gospodarske komore. Dobro večer. Dobro večer. I Joško Jeličić, bivši nogometaš i naš komentator na drugom programu, ali danas ste slobodni pa ste evo na prvom. Dobro večer. Joško, kako se razvijala ta naša nogometna priča? U kojem trenutku je naša reprezentacija od te bronce 98. postala prepoznatljiva? Pa ja bih krenuo još ranije. Dakle, vidim da i većina stranaca zapravo pokušavaju naći formulu za naše uspjehe svih ovih godina. Mogu im poručiti da jednostavno ta formula ima previše nepoznanica, tako da jako teško doći do opipljivih razloga. Po meni je to prije svega izvor sirovine, odnosno talenta koji je uvijek bio prisutan na našim prostorima. A ono drugo, po meni još važnije, je zapravo taj osjećaj nacionalnog naboja, domoljublja, ponosa, emocije koju s generacije na generacije prenose naši igrači. I meni je iskreno jako veliko zadovoljstvo vidjeti. Neću pričati o svojoj generaciji, obzirom da smo mi izašli iz Domovinskog rata i logično je da smo imali taj nacionalni naboj. Međutim, krasno je kako su to oni prenijeli na ove današnje generacije, obzirom na globalizaciju, obzirom na sve ono što ona nosi, dobro i loše. Ja znam da je to proces koji je nezaustavljiv, međutim, jako je važan taj nacionalni identitet, pogotovo za naše mlađe generacije. I zato na nama je svima da nastavimo s tim procesom. Naravno, uspjesi još više poistovjećuju naše ljude, dakle, osjećaju još dodatni ponos, emociju i konačnici. Malo je stvari kod nas Hrvata koji nas ujedinjuju, kao što je to nogomet. Od 98. svi su znali za Šukera, danas znaju za Modrića, ali koji je to neki trenutak bio sa onim kockicama, kvadratićima i prepoznatljivošću u Europi, ali i svijetu? Pa ja vjerujem da je već od Domovinskog rata da smo mi bili simpatični svima, obzirom na svu žrtvu koju smo mi ponijeli kao mala država, obzirom na sve probleme na koje smo se naučili nositi i izvojevali pobjede i u važnijim utakmicama nego što su ove, a to je naš Domovinski rat. I u tom kontekstu svi ti igrači, dakle, kad su se pojavili kockice, mi smo bili prisutni već od ranije i normalno sa generiranjem tih sportskih uspjeha, to se još i više potenciralo. Isto tako je po meni jako važno naglasiti da zapravo svi ti igrači koji nose hrvatski dres, možemo vidjeti točno i po primjeru Luke Modrića, dakle, čovjeka koji je ostvario sve, on i dan danas nosi taj dres sa posebnim ponosom. Kad svira naša himna, kad vidimo naše ljude, kad sam gledao mog pokojnog trenera Cicu Krančara 2006. u Berlinu, kad je plakao na našoj himni. Dakle, to je teško valorizirati nekome ko nema tu emociju. Ja je, hvala Bogu, imam, ja sam ponosan Hrvat i zato mi je drago da živim sve ove uspjehe naših momaka, jer to je jako važno i za identitet nacije, za generacije koje dolaze, obzirom da se polako, obzirom na ovu globalizaciju koja dolazi, taj identitet sve više gubi i mi se svi trebamo boriti da ta naša mladost i djeca koja dolaze, da ostane u sportu, u nogometu, a pogotovo da zadrže taj nacionalni identitet. Mislim da je Majer danas rekao da su mu trnci prolazili na početku ove utakmice u subotu kada je krenula himna. Kakav je to osjećaj za igrače, pogotovo sada u Njemačkoj, kada imaju mnogi Hrvati priliku doći na utakmice? 100.000 Hrvata je bilo u Berlinu. Mm-hmm. Dakle, ta emocija je teško dokučiva onima koji nisu imali čast i priliku i zadovoljstvo nositi taj dres i biti na travnjaku. Ja znam koji je to vjetar u leđa i siguran sam da je upravo i ta emocija, odnosno taj vjetar u leđa, zapravo je generirao i sve te uspjehe. Jer realno, obzirom na broj ljudi, broj stanovnika, obzirom na uvjete, obzirom na nepostojanje realno sustava unutar nogometa,
Mislim da su to važni čimbenici koji recimo vani nisu lako objašnjivi. Oni se vole vezati na brojke jer oni ne žive ono što smo mi živjeli. Mi smo mlada država koja se od nekoliko stoljeća, što se kaže, borila za ovo što sad imamo i zato to trebamo čuvati. Gospodine Glogačeviću, kako smo iskoristili sve te uspjehe? Pa iskoristili smo ih na način da danas kada pričamo, odnosno kad pričamo o Hrvatskoj vani, Hrvatska više nije tolika nepoznanica. Prije svega zahvaljujući sportu, ali turizmu. I tu bi čak išao izvan okvira ovih europskih zemalja. Dakle, danas kada pričate s ljudima iz Filipina, Sjedinjenih Američkih Država, Južne Amerike, sport, prije svega nogomet, Luka Modrić, ali one starije generacije, od 96. 98. Još uvijek su ostali u određenoj svijesti. Dakle, tu s jedne strane već u startu je jedan visoki publicitet, u konačnici i imidž koji se stvarao kroz nešto, jer smo cijeli taj period stvarali jedne određene simpatije. Dobivali smo simpatije od vani, kao što je gospodin Jeličić rekao, krenuši od samog rata, ali i sami sportski uspjeh od onih olimpijskih igara u Barceloni jako se lijepo, kontinuirano vezao zapravo do svih ovih uspjeha, pa praktički možemo reći do dana danas. Sportska smo nacija, što je onda ona prepoznati u ovom trenutku? Pa mi često volimo... Nogomet je broj jedan, definitivno. Nogomet je broj jedan. Sad ovako, tu moramo uzeti, ako ćemo gledati s marketinške pozicije, mi često volimo reći vrhunske rezultate imamo u atletici, što imamo. Govoreći o Sandri Perković, Blanki Vlašić ranije i tako dalje. Imali smo u jednom trenutku u plivanju, rukomet, vaterpolo, ali nije svaki sport jednako, ajmo to tako reći, efikasan na određenim tržištima. Dakle, možemo danas pričati. Evo, imao sam priliku u petom mjesecu biti na Kosovu i ono što me iznenadilo, nakon hrvatskih nogometaša, Filip Hrgović je tamo daleko najpopularniji hrvatski sportaš. Dakle, nije nepoznat, ali nekako mi vjerojatno sami kada bi radili 10 najpoznatijih sportaša, ne bi ga stavili na tu listu. Tako da tu isto moramo gledati. Dakle, ako želimo sport koristiti u promotivne svrhe vani, da li kroz privlačenje investicija, turista, studenata, čega već, moramo vidjeti kojoj to konkretno zemlji se obraćamo, ko su ti nekakvi, nazovimo ih, ambasadori našeg brenda kroz sport, koji bi mogli onda pridonijeti promociji. Gospodine Šaravanja, gospodarstvenici, jesu li počeli zbrajati već neku zaradu od ovih prvih dana Europskog nogometnog prvenstva, pogotovo subote? Hrvatska gospodarska komora dala je neke prognoze. Da, mislim, svakako jesu. Pogotovo u onim prvim tjednima prvenstva gdje imate tri utakmice na dan i još kad, kao danas, nemate kiše, lijepo je vrijeme, dobre su utakmice. Naravno da ćete onda vidjeti i u ugostiteljstvu i kroz konzumaciju, recimo, alkohola, pića, znači pivo, piće općenito, grickalice, ali i recimo kod kupnje televizora, koji se isto tako, svako toliko. Ja sam zadnji puta kupio televizor isto kad je bilo, Europsko prvenstvo. Vidjeli smo neke šaljive videe da su neki bacali televizor nakon ove utakmice. A dobro, i to će generirati BDP, u smislu da će morati kupiti novi. Ako ne zbog nogometa, onda zbog nečeg drugog. Kolika zarada se očekuje? Pa, to je sad dobro pitanje, ovisi o tijeku. Ako ćemo govoriti o Hrvatskoj, logično je što god dulje vatreni ostanu na turniru, što su uspješniji i što je vrijeme bolje, bit će veća zarada općenito u ekonomiji. Naravno da je tu prvenstveno riječ o ugostiteljstvu. Ali sada je teško govoriti o konkretnim brojkama, ali da će biti, svakako će biti. I recimo, kad gledamo ove fiskalizirane račune iz porezne uprave, što vidimo svaki puta kad je veliko natjecanje, ipak ta potrošnja, osjetan je porast potrošnje. Naravno, kako su vaterni zadnji puta došli na treće mjesto, 18. Osvojili srebro, bilo je još više potrošnje nego što bi inače bilo. Vraćali se dovoljno od tog sporta? Pa ja mislim da da se nadovežem na ostale goste. Recimo, ja se jako dobro sjećam 98. Kad smo pobjedili Njemačku. Ja sam tada radio u Ministarstvu financija u Australiji, inače sam tamo rođen. I znam da kad sam došao u ured taj dan, da sam jednostavno smo mi bili popularniji. A razlog je taj što svak cijeni Njemačku i njihov pristup, ne samo nogometu, nego općenito. Kao državi sad je Hrvatska
očigledno nešto napravila. Nije to bilo slučajno. Pobjedili smo Njemačku i to 3-0. I to se jednostavno cijeni. Ne iz nekakvih bezveznih razloga ili zbog drugog svjetskog rata ili tih gluposti, nego upravo zbog toga što je to dokaz da smo mi ozbiljna nacija u smislu da smo jednu vrlo ozbiljnu naciju kvalitetnom igrom pobjedili. To je recimo bila ta prva prekretnica i mislio sam koja sreća da sam živ, da ću ovo doživjeti, da nikad više neću. A u međuvremenu smo nanizali toliko rezultata. Recimo, moj sin igra nogomet. Ja kad gledam kako treneri pristupaju tome, mislim, ja sam u Australiji igrao 18 sezona, ali objektivno ja sam trčao za loptom, ja nisam igrao nogomet. Kad gledam kako moj sin igra, nije on u nekom velikom klubu, niti je to preozbiljno, ali jednostavno taj pristup je toliko profesionalan, toliko je on zapravo nekako ozbiljno shvaćen iz ovih najnižih razina, da mene ne čudi da mi imamo tako kvalitetne igrače. A druga stvar je, mislim, isto tako, nakon drugog mjesta 2018. ja kad razgovaram sa ovim dijelom naših gospodarstvenika u turizmu, jedan dio njih ipak kaže da je došlo do osjetnog porasta. Saznali za Hrvatsku i počeli dolaziti zbog tih naših uspjeha. A ono da vide šta je to bilo. Joško, jesmo li dobro kapitalizirali ova zadnja dva uspjeha, Rusiju i Katar? Kad gospodin iz HGK neće o brojkama, ja ću. Dobro. Dakle, ovako ćemo. 2016. Hrvatska država je u sport davala 30 milijuna eura. 0,06% BDP-a, najgore u Evropi, najmanje u Evropi, manje od Malte. 2018. smo ostvarili Rusiju. Dakle, ja govorim sad sa pozicije države. Ja, dakle, prije neki dan sam imao izjavu o Srbima, o našim stranim radnicima ovdje, pa sam bio desničar, pa sam 2018. kad sam ironizirao na osnovu HDZ-ovih političara koji su iskakali viseći na vlaku pobjednika iz Rusije. Dakle, ja apsolutno, jedino što volim Hrvatsku i volim hrvatski sport. Dakle, nematerijalna i materijalna dobit, ja to ne mogu izračunati, vjerojatno ne može niko, ali to su brojke. Dakle, ali privlačenje, pričamo o brendiranju i pričamo o imidžu države. Dakle, dovodimo investitore na osnovu toga, turiste, strane radnike. Što se vratilo u nogomet? Ja pričam o bazi. Osnova je Hrvatska nogometna liga. Zakon o sportu još uvijek je ulaganje oporezivo. Ajmo dalje. Infrastruktura. Najveći hrvatski klub uz Dinamo, Hajduk, ima dva pomoćna terena kojima sam ja još trenirao. Naravno, to nije samo zadaća države, nego i grada i lokalne samouprave, evropskih fondova ili subvencija. Dakle, mi nemamo stadion. On nije nužan u smislu naše supstance, baze. Puno je važnija infrastruktura da svi ti dečki koji su ostvarili ove uspjehe, oni svi dolaze iz Hrvatske nogometne lige uz časne iznimke. Dakle, to je baza. Tu mi moramo napraviti taj vraćanje svega ovoga što je hrvatski nogomet generirao. A posljednje godine se povećala investiranje? 2024. Evo, čuo sam da je 110 milijuna eura, od toga 53 krovna organizacija, 43 olimpijski odbor. Koliko to ide za nogomet, ja ne znam. Ono što je gospodin se naslonio danas, šta je problem globalizacije, preuzimamo američki način treniranja. Danas ima oko 12.000 djece koji treniraju nogomet, računajući druge sportove. Znači, to je u prosjeku 50 eura mjesečno, pričamo 600.000 eura godišnje, 600.000 eura mjesečno, 7 miliona i preko godišnje. Na to imamo, dakle, ulaganje roditelja u smislu opreme, u smislu sveg putovanja, sveg onoga. Znači, možemo pričati o dva puta ili tri puta većim iznosima. Tu pravimo najveću razliku između djece. Osim toga, nije prirodno da moje dijete, da ja plaćam treneru, da on moje dijete trenira. To nikad nije bilo u moje vrijeme. Bio je sustav, kakav je god bio, bivša država. Ja sam došao na trening Hajduka, mene je čekalo. Dakle, sva oprema je kompletno, nikakve članarine. Vi tu pravite odmah razliku u startu od one djece koja su najčešće
To vam je onaj fenomen punog frižidera. Dakle, mi koji nismo imali, naš motiv, hoćemo pričati o Luki Modriću i njegovom motivu. U tom kontekstu naša država mora napraviti da stimulira i organizira i sustavi trenere i da pazi na te trenere na koji način rade s djecom, jer te trenere pogoni isto novac, a čim je novac, odmah je i stres i pritisak i roditeljima i oni s to moraju treneri opravdavati rezultatima. U Americi je napravljeno istraživanje gdje je preko 80% djece koje su trenirali bilo koji sport, znate kad su prestali se baviti sportom? Na putu od treninga do kuće, od pritiska roditelja, od straha, od neuspjeha, trebamo upravo ono što je suprotno. A to su bili moji učitelji u moje vrijeme koji su me učili da zavolim svoj sport i učili su me vještinom. A moj talent će onda reći jesam li ja taj ili ne. Ono što je sreća u našem sportu da još uvijek vlada meritokracija. Možeš u početnoj fazi imati neku logistiku pa te neko gurat, međutim arena pokazuje ovo ili ono. I to je dobro i zato ti dečki koji jesu sada i koji moraju izlaziti van, obzirom da smo mi tržište koje se ne može nositi sa ciframa, izlaze mladi, dobro bi bilo da imaju taj odgoj, da imaju taj karakter, da imaju taj nacionalni identitet koji imaju i da vani gdje se vrednuje ono što jesi. Nažalost, ovdje ne. Imamo stadione, evropski fondovi subvencije, pa EPO, pa ja mislim da ti ljudi ovdje kod nas oni nemaju slobodnog dana. Dakle, čin je veća birokracija, čin je veća transparentnost, manje je masla. I prema tome se toliko i čeka. Evo sad je premijer napravio iskorak, mislim, ova sad trenutna vlada. Dakle, rade se stvari, to mi je drago. Dakle, potpisani su neki ugovori za kamp, za stadion, jer je sramota da Hrvatska nogometna reprezentacija nema nacionalni stadion i nacionalni kamp. Meni je dosta mi je populizma, ono u smislu, sad će stadion, nema vrtića, može biti sve. Jer to radimo sve za našu djecu i za buduće generacije. Gospodine Glovačeviću, vratimo se malo na brendiranje. Što bi trebali bolje napraviti nakon tih svih sportskih uspjeha? Kad govorimo o nogometu, još više. To je pitanje koje već provlačimo, pa možemo reći, od 98. I onda svako malo ih aktiviramo. Značno, pogotovo od 2018. Od 2018. se to opet dosta javilo u javnu sferu, između ostalog i ova priča oko nacionalnog stadiona. Dakle, sad uvijek imaju oni argumenti zašto da, zašto ne. Čak kažem zašto ne bi niti ušao u ovu sferu vrtića i slično. Da li možda opcija 3, 4, 5 manjih stadiona gdje će reprezentacija se rotirati, igrati, pa isto pridonositi tom nekakvom nacionalnom osjećaju, njegovanju identiteta i tako dalje, dakle u nekim manjim mjestima. Ono što je ključno, dakle, kakav god pravac da odaberemo, bitno je odabrati strateški pravac. Imati jasno nekakvu viziju, dakle, gdje ćemo se kretati. A dokle god će to biti onako više malo usputno, da ne kažem onako kolokvijalno talasanje, ići ćemo kako će nas valovi nositi. Dakle, treba bi imati, dakle, jasno nekakvu viziju, pravac sljedećih 5-10 godina gdje želimo. Uzet ću primjer, recimo, Mađarske što radi. Mađarska je otišla u jednu drugu sferu za koju ja se nadam da Hrvatska neće, ali oni su odabrali 5 nacionalnih sportova u koje će masovno ulagati i koji će biti njihovi glavni promotori države kroz sport. Dakle, sada vidjeti jedan od modela, na kraju krajeva ne moramo izmišljati toplu vodu, vidjeti vanjske prakse, koja od tih prakse bi mogla biti najbolje primjenjiva i za Hrvatsku. Dakle, to je jedini način, jedno rješenje. Sad konkretno... Jesmo li kockice, kvadratiće dobro izbrendirali? Sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje. To možemo s jedne strane vidjeti ako gledamo kroz druge sportove. Do unazad par godina samo smo ih vezali uz nogomet. Pa je lako ušlo u waterpolo. Sada ulazi i u druge. Tu je problem malo i oko svoje tehničke prirode u kontekstu tehničkih dobavljača, opreme i tako dalje. Dakle, da to isto treba uzeti kao jednu stavku u cijelom tom procesu, ali vidimo da su sve prepoznatljiviji. Ne trebamo se s druge strane sramiti, pa stavljate ih i na proizvode. Od grickalica, piv... Pa Švicarci rade istu stvar sa svojim križićem kao i Kanađani sa listom. Gospodine Šaravanja, Državni zavod za statistiku je u subotu uoči utakmice sa Španjolskom izbacio zanimljive neke podatke. Dakle, pije se puno piva, ali tako? Tako je. Mi smo u 23. iz Njemačke uvezli 14,3 milijuna litara piva. Dobro. U srijedu igramo s Albanijom. 2023. uvezli smo 5612 tona kikirike, 8215 tona suncokretovih sjemenki i 900 tona prženih badema i pistacija. A
A onda su za onu utakmicu sljedećeg ponedjeljka s Italijom izračunali da smo 22. pojeli prosječno 6,5 kilograma tjestenine po članu kućanstva. Eto. Sve to uvoz. Dio toga, mislim, ovaj dio koji ste vi spomenuli... Iz tih zemalja s kojima igramo. Iz tih zemalja, da. Ali nije, mislim, dio i domaća proizvodnja. Jer prehrambena proizvodna industrija je jedna od okosnica hrvatske industrijske proizvodnje i zapravo temelj industrijske aktivnosti u Hrvatskoj. Mm-hmm. E sad, možemo li manje toga uvesti ili više toga doma napraviti? Uvijek možemo biti bolji, odnosno smanjiti jedan dio tog uvoza. Recimo, mi smo u suradnji s Ekonomskim institutom napravili istraživanje gdje smo izračunali, odnosno gdje su oni zapravo izračunali, da kad bi svako kućanstvo, svaka osoba 14 eura mjesečno više potrošila na domaće proizvode, da bismo za 1,1% povećali bruto dodanu vrijednost, odnosno stvorili 20.000 dodatnih radnih mjesta. Dakle, to su nekakvi gabariti unutar kojih bismo se mogli kretati kad bismo smanjili tu ovisnost o uvozu. Ali, kao i kod jedne nogometne karijere, treba sustavno raditi, ne odustajati i biti uporan. Iskreno rečeno, mislim, ja živim u Hrvatskoj 25 godina. Hrvatska ekonomija i društvo tada i danas, nebo i zemlja. Daleko smo, ja bih rekao, i otvoreniji, da ne kažem bogatiji, i rekao bih smireniji. A 20 godina sam putovao po regiji i svaka, mislim, gdje sam god bio, jer sam morao pratiti sve zemlje regije, gdje sam god bio, standardan komentar je bio kako imamo jak identitet, jel, u odnosu, jel, bilo da sam bio u Ljubljani, Podgorici, Beogradu, bilo gdje drugdje. Tako da, ima prostora, jel, naravno za napredak, ali mislim da je trend dobar i jednostavno moramo nastaviti se razvijati i onda će te brojke o uvozu biti manje, a više u korist domaće proizvodnje. Još kad idemo opet malo na nogomet i ove sportske teme, dakle, današnjim generacijama zasigurno Luka Modrić je uzor, veliki uzor. Koliko se ulaže u te mlade, spomenuo si nešto ranije, i koliki je problem u trenerima? Neki ljudi su mi rekli da, neka se neko ne uvrijedi, ali da bi te mlade trebali voditi treneri iz takozvane A lige. Pa to je zapravo, već sam pričao o tome, veliki problem po meni. Ja sam možda subjektivan jer, kažem, dolazim iz drugih vremena. Ja sam imao trenere, učitelje, pedagoge koji su me razvijali kao nogometaša, ali kao osobu. Danas sreća za one malobrojne, a nesreća za one koji su u puno većem broju, to je da je nogomet postao nevjerojatno industrija koja generira ogroman novac. I logično je da i roditeljska ambicija i trenerska ambicija da ih pokreće novac. Čim je novac u pitanju, to nije zdravo okruženje za djecu. Već sam rekao, po meni treneri trebaju biti unutar sustava, država treba pobrinuti da budu adekvatno motivirani, dakle da su neovisni, jer nije prirodno, kažem vam, da roditelji plaćaju članarine, odnosno da ili nema drugog načina da ti egzistiraju ti treneri. Međutim, to vam je onda oni moraju raditi na rezultatu. Čim djeci stavljaš u kontekst rezultat, on ima strah od poraza, ima strah od neuspjeha. Dakle, on kao osoba neće se razviti u nešto dobro. Djetetu treba razviti ljubav prema sportu i naučiti ga toj vještini i vidjeti kakav je njegov talent. Obzirom na globalizaciju, opet ću reći, nije mi ta riječ draga, ali nažalost ona je neminovna. Trendovi su takvi da je tehnologija učinila svoje. Tehnologija sama po sebi je poželjna i neka je. Međutim, čovjek zloupotrebljava i to. Dakle, mi danas imamo djecu koja, i podaci su, ako se ne varam, da su hrvatska djeca po pretilosti među najvodećim u Europi. Dakle, jako malo djece ima na ulici, u parku, na igralištu. Jako malo ima i igrališta, jel?
I mene iskreno strah za tu bazu. Ono što me još uvijek drži optimističnim je činjenica da na valu ovih uspjeha, na valu našeg Modrića i svih ovih dečkiju, da se ta djeca još uvijek poistovjećuju. Jer možemo mi pričati, ja pratim i volim sve sportove i poštujem sve sportaše. I srpske nogometaše jako poštujem. Ono je bilo upućeno, što sam rekao, njihovim tabloidima. Bila je puno reakcija na... Njihovim tabloidima, dakle njihovim državnim režimskim, koji apsolutno su zakuhali sve ono što je bilo u Kataru. Ja te igrače poštujem. Ja sam dijelio slačionicu sa srpskim nogometašima, to su krasni momci. Meni je žao civiliziranih Srba, meni je žao intelektualaca u Srbiji što žive pod takvom diktaturom, ali nije tema. Ono što ja želim reći, dakle, još uvijek postoji ta baza djece, jer nogomet je najveći sport, najglobalniji. To je najveća selekcija koja postoji. Dakle, ne postoji dijete sad i curica koja ne kreće u nogomet, pa onda vidi gdje će dalje. Dakle, jedan je Messi. Nije bilo drugog Messija, pa on je htio igrati nogomet. Muhammed Ali je bio najveći boksač na svijetu, ali mi ne znamo ili bilo još 10.000 boljih koji se nisu htjeli šorati, ili tako? Dakle, to je nevjerojatna selekcija i na svijetu. A pogledajte gdje smo mi. Ono što mene boli, ja sam i prošlo prvenstvo se referirao nakon 0-0 protiv Maroka i sad nakon što smo izgubili sasvim zasluženo Španjolske 3-0. To je ta prljava tehnologija, ti mediji, dakle, koji ti sakupljači klikova koji direktno žive i od naše emisije, a nisu poslali ni pitali bar IBAN da pošaljem da nešto i ja uprihodim. Dakle, ti imaš osjećaj kao da mi ništa nismo napravili nikada. I to mislim da dugoročno gledajući previše je kontaminiranog prostora i u medijskog i u nogometu, a mi živimo 6 godina najljepšeg dijela hrvatskog nogometa. Da. I zato trebamo svi stati na loptu i gurati zajedno. Pri kraju smo, gospodine Gluvačeviću, što sljedećih dana moramo napraviti? Prođi skupinu. Dobro. Započajem. A između ostalog i to. Jel da je sigurno da će i rezultat, dakle, utjecati i dalje, dakle, na to održavanje, jačanje same slike. U tom kontekstu, kad kažemo sljedećih dana, sad smo ovdje, dakle, danas spominjali u nekoliko navrata, dakle, vidljive su razlike. Dakle, ipak da se nešto radilo, da se pomicalo, dakle, u kontekstu same naše prepoznatljivosti, ne nužno, dakle, samo kroz nogomet, iako daleko, dakle, to je najpopularniji sport vani. Ono što je bitno je prebaciti, kada pričamo o brendiranju države kroz sport, i razinu rekreativnog i amaterskog sporta. Jer između ostalog, jedan od ovih ključnih problema što je sad bilo spomenuto i oko pretilosti, proizlazi iz toga. Dakle, jednostavno, dakle, vratiti ljude. Više imati, dakle, aktivnih ljudi, dakle, koji će se baviti nekakvim amaterskim sportom. I to je nešto što će opet tako vezati u samo identitet naroda. Jer ne možemo biti samo sportska nacija. Oni koji se profesionalno ne bave sportom su isključivo navijači. I sad vidimo i skoro 4 miliona izbornika. Koji piju pivo, jede u bickalice. Tako je. Sve Šaravanja, ko će više trošiti sljedećih 3 tjedna, mjesec dana? Domaći ili turisti koji dolaze na odmor? Turisti koji dolaze na odmor. Jer mi imamo infrastrukturu koja nas prati cijelu godinu. Ali ti turisti, i njih je gotovo 20 milijuna godišnje, oni su zapravo ključ. I oni su zbog nogometa, zbog Dubrovnika, imali prilike, odnosno htjeli doći u Hrvatsku i onda su nas upoznali. Možda su došli s nekakvim fiks idejama o nama, ali onda vidjeli kako gospodin Jelčić priča, koliko voli Hrvatsku, dođu na more, vide da je to sve ok, da su ljudi normalni, da im je bilo dobro, ne samo zbog mora i sunca i kupanja, nego zbog nas kao takvih. I onda idu nazad, razgovaraju s ljudima i na taj način mi generiramo imidž o nama i projiciramo pozitivniju sliku o Hrvatima i o Hrvatskoj nego što je bila recimo prije 20, 30 ili 40 godina. Joško, srijeda 15 sati protiv Albanije. Zaboravimo sad subotu. Da, što je bilo? Ja sam uvijek imao veliku vjeru i mi imamo kvalitetu. Španjoli su sjajna, momče, treba im dati priznanje. Ja ne sumnjam u našu pobjedu, ne sumnjam u prolaz skupine. Iako imam pritisak, čak i bojazan, obzirom da se radi o jednoj utakmici, obzirom da igramo protiv Albanaca koji su
dijelio sam slačionicu s dosta njih, dakle to su jako karakterni momci koji će ostaviti sve na terenu. Još jedna stvar koja me onako čini malo da osjećam strah je činjenica da će ovo biti prvo veliko natjecanje gdje će i Srbi navijati za nas. I onda Italija u ponedjeljak? Mislim da smo mi bolji od Italije, ali u jednoj utakmici je naravno sve otvoreno. Jako će biti važno zapravo da dobijemo Albaniju i da na valu tog samopouzdanja sami rješavamo svoj problem sa Italijom. Hvala vam puno na dolasku večerašnje Otvorene što smo proanalizirali sve ove teme i gospodarstvo i brendiranje i sport s tobom Joško. Hvala vam poštovani gledatelji što ste bili večeras uz nas. Fotelje su bolje ovdje. Vidim da ste se uložili, morat ću ove moje pokude. Hvala vam još jedan put, ostanite uz prvi program, slijedi treći dnevnik. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.